Građevinski fakultet Sveučilišta u Zagrebu. Već 8 godina uspješno surađuje s Uredom za upravljanje u hitnim situacijama grada Zagreba. Sva stručnost i znanje, uz nevjerojatan entuzijazam, pokazali su djelatnici Građevinskog fakulteta na područjima pogođenim potresima u Zagrebu i Sisačko-moslavačkoj županiji. Organizacijom sustava volontera, inženjera, korištenjem naših obrazaca prilikom pregleda, promotrili smo i ustanovili smo da moramo imati jednu zajedničku platformu kako sve te podatke zajedno staviti na jedno mjesto. Činjenica da smo imali, možemo reći, najviše utakmica u nogama vezano za potresno inženjerstvo i vezano za iskustvo po pregledu građevina i pristupu navedenom dijelu. I tako smo i krenuli sa Hrvatskim centrom za potresno inženjerstvo i nakon toga korak po korak došli smo do pozicije da smo u drugom mjesecu ove godine i službeno Građevinski fakultet je osnovao podružnicu Hrvatski centar za potresno inženjerstvo koja je itekako važna. U našim aktivnostima vezano za potresno inženjerstvo veliku suradnju u proteklom razdoblju imali sa Svjetskom bankom, pogotovo sa radionicama koje Svjetska banka organizira vezano za metodologije procjene troškova. Na taj način smo bili pozvani od strane Svjetske banke da se uključimo u procjene troškova koje su nastali u gradu Zagrebu djelovanjem potresa. Napravljena je takav jedna studija na osnovu koje je procijenjeno da je cjelokupni trošak ili nakon potresa u gradu Zagrebu iznosi 11,6 milijardi eura. 6% od navedenog iznosa je upravo su ona sredstva 683 milijuna eura koje je Hrvatska dobila od strane Fonda solidarnosti Europske unije. Moja ideja kao dekana je bila prijedlog kolegama koji su bili aktivno uključeni u potresnu brigu oko grada Zagreba da na godišnjicu potresa grada Zagreba organiziramo upravo međunarodnu konferenciju koja će se baviti problemima potresa. Pokazalo se da taj, kako se naravno po novinama i po medijima nazivao statičar, važna osoba, bitan inženjer konstruktor koji vodi računa o ponašanju građevine i djelovanju sila, da treba biti uključen u projekt i da je to važno ukoliko želimo imati, a želimo sigurnu građevinu. Građevinski fakultet Sveučilišta u Zagrebu je ove i prošle godine bio važna poveznica akademske zajednice, gospodarstva i državnih tijela u organiziranom i profesionalnom pristupu pri uspostavljanju sustava za procjenu oštećenja i planiranja obnove potresom razorenih područja Republike Hrvatske. Čestitamo na osvojenoj nagradi.